Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate emisiju Iz gornjeg grada u kojoj ćemo o aktualnim gradskim temama razgovarati s gradskim zastupnikom Tomislavom Stojakom. Tomislave, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu, naravno i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Moramo se svrnuti na nedavna događanja koja je zapravo još uvijek aktualna, koja se događa u gradu Zagrebu. Dakle, tu su koronavirus, tu je potres. Vidimo da upravo zbog koronavirusa statičari ne izlaze više na terene, obnova stoji. Po vašoj procjeni, zna li se možda koliko bi trebali građani Zagreba čekati da počne obnova? Pa da, evo, već je 3 tjedna kako je prošlo od potresa, više od mjesec dana kako su zapravo posebne mjere uvedene ne samo u Zagrebu, nego i čitavoj Hrvatskoj vezano uz COVID-19, odnosno koronavirus. A naravno da nas u Zagrebu, osim što zbilja svi moramo biti jako oprezni, da pazimo na epidemiološku situaciju, da zbilja pazimo na sebe i na članove naših obitelji, prijatelja, da se što manje krećemo, nas je u Zagrebu naravno pogodio i potres. I jedino sa čim se mogu složiti u ovome trenutku sa našim dragim gradonačelnikom, a to je da je Zagreb jedini zapravo trenutno grad u svijetu koji se bori sa dvije pošasti, a to su virus s kojim se bori cijeli svijet i potres koji je nas zadesio, koji se, nažalost, koji nam je veliki dio grada razrušio, oštetio sa vrlo neizvjesnim zapravo ishodom kada i koliko dugo ćemo još uvijek čekati na obnovu. I to je, nažalost, nešto što vam ja ne mogu odgovoriti, jer puno toga ovisi o gradonačelniku i umješnosti njegovog upravljanja ovim gradom, a ona se pokazala kao izuzetno loša u ovim trenucima. Njegov način komunikacije, njegovi postupci koji su uslijedili nakon potresa pogotovo su pokazali da on jednostavno nema više sposobnost upravljanja ovako velikim gradom, ovako bitnim gradom i da on zapravo svojim postupcima koje je poduzeo u ovih evo 3 tjedna pokazuje, nažalost, jedan veliki prezir prema Zagrepčanima. To je ono što me strašno boli, jer je on gradonačelnik mog grada. Što god ja mislio o njemu ili njegovoj politici, on je institucija gradonačelnika. I ja od gradonačelnika svog grada, a pogotovo grada kao što je Zagreb, očekujem da bude gradonačelnik gospodin koji će prvenstveno pomoći građanima, a ne ih napadati i optuživati da su oni krivi za ono što je on trebao raditi. Tako da, bojim se da ako Milan Bandić nastavi sa ovakvim ponašanjem i politikom koji je pokazao, ne govorim sad o prošlih 10 godina, nego ova 2-3 tjedna nakon potresa, bojim se da svi mi koji živimo u Zagrebu možemo biti jako, jako zabrinuti kada će uopće krenuti obnova našeg grada. Jesu li građani Zagreba uopće dobili pomoć koja im je bila potrebna? Ne. Nažalost, od gradonačelnika gradske uprave, građani Zagreba, pogotovo oni koji su u potresu ostali bez svojih domova, bilo da su im potpuno srušeni, bilo da su im uništeni do te mjere da ne mogu više u njima živjeti, ili čak ako su i mogli ostati živjeti u njima, oni nisu, Zagrepčani nisu dobili adekvatnu pomoć od gradske uprave, prvenstveno gradonačelnika, i oni tu najodgovorniji. Meni je pri tome, vidim da neki moji kolege, a naravno i mediji su popratili ovo što se gradonačelnik sam sebe imenovao načelnikom civilne zaštite grada Zagreba, pri tome je to meni potpuno nebitno, jer je on ovako i onako gradonačelnik grada i najodgovornija je osoba za sve što se u gradu događa. Dakle, on je svime onime što je poduzimao, odnosno nije poduzimao u ovih posljednjih 3 tjedna od potresa, pokazao da zapravo je vođen isključivo nekakvim svojim sukobima s nekim ljudima, s kojim imaginarnim neprijateljima. Znate, da je on odgovoran gradonačelnik, on bi rekao prvog dana nakon potresa, bi rekao: Zagrepčani, ne brinite, vi ste nam prva briga. Vaši domovi uništeni u potresu, vaše kuće, vaša imovina, to nam je prva briga. Riješit ćemo to, dajte nam malo vremena da uopće vidimo koji su razmjeri štete, što možemo napraviti, sa kojim sredstvima to možemo napraviti. Nećemo to moći sami, moramo to uz pomoć i države, i Europske unije, i donatora, ali napravit ćemo. To bi bio pravi odgovoran gradonačelnik da je tako nastupio, a ne da je počeo napadati. Sjetite se da je optužio građane, da oni nisu održavali imovinu, da su oni zapravo krivi za sve ono što je on kao gradonačelnik, podsjetit ću, 20 godina trebao raditi u gradu Zagrebu. Građani su se nekako raspodijelili na dva dijela, na one građane u centru grada koji su bili prioritetni i na one koji su bili u epicentru potresa. Da, istočni dio našeg grada zapravo je najteže pogođen, jer je zapravo bio u epicentru. I to, kad vidite te sve slike,
i kad dođete tamo i vidite koliko su te razmjeri štete na njihovim prvenstveno kućama, onda zbilja vidite koliko je to bila snaga, razorna snaga tog potresa. Ljudi definitivno trebaju drugačiju pomoć nego od ove što su dobili i moraju znati da ako ništa drugo, država neće zaboraviti na njih kroz ovaj zakon koji bi se trebao i bi je već i osvojen. Što se tiče centra grada, naravno da smo, neka se niko ne uvrijedi, malo emotivnije vezani uz to, jer je to centar Zagreba, to je povijesna cjelina, kulturno-povijesna baština našega grada i naše države i naravno da su možda slike razrušenog centra grada dobile puno veću pozornost nego naselja na istočnom dijelu grada. To je možda nepravedno, ali to je činjenica i to je nažalost nešto što nam ostaje urezano u naša sjećanja koliko je zapravo centar grada pretrpio štete. Stanovi i kuće naših sugrađana, ali i mnoge naše vrtići, škole, ambulante, mnogi naši spomenici kulture, kazališta, ustanove kojima smo se ponosili, muzeji, dakle one naše srednjovjekovne, zapravo secesijske palače u gradu koje su pretrpjeli velika oštećenja i zapravo je pitanje što će u budućnosti biti s njima. Dakle, moramo biti svjesni koliko je ova situacija nakon potresa ozbiljna, koliko je teška, bojim se da gradonačelnik uopće toga nije svjestan ili jednostavno ne želi biti svjestan jer i on negdje, znate, kad sjedne sam sa sobom, makar to nije baš u njemu očito lako, je svjestan da on sa svom trenutnom stanju i sposobnostima ne može riješiti ovu krizu u Zagrebu. Ja mislim da je to, da smo sada to svi u Zagrebu vidjeli i priznali da gradonačelnik nije sposoban upravljati na ovaj način više gradom Zagrebom. Apelirali ste na gradonačelnika da upravo one obitelji koje su ostali bez domova smjesti u gradske stanove. Pa imate situaciju da grad Zagreb upravlja sa tisućama stanova, kao vlasnik ili kao korisnik. Dakle, grad Zagreb ima u vlasništvu direktno više od 4800 stanova. Preko Zagrebačkog holdinga on ima više od 2300 stanova koji koristi za, ajmo to tako reći, svoje potrebe, odnosno za potrebe građana kojima je to potrebno. I sad, dajte mi objasnite, neka netko zdravorazumski proba meni ili ljudima, ne treba čak ni meni kao gradskom zastupniku, ali recimo našim sugrađanima koji su u tom potresu ostali bez svog stana ili kuće i ne mogu više živjeti u njoj. Kako je moguće da od 7100 stanova kojima grad Zagreb raspolaže, ne može njih 100, 200, 300, 500 dati odmah nakon tjedan dana ili dva tjedna na raspolaganje ljudima koji su ostali bez ičega? Ja to ne mogu razumjeti. Da li je možda razlog što se godinama uporno skriva zapravo tko koristi te stanove? Koji su uopće bili kriteriji da bi se ti stanovi dodjeljivali nekome na korištenje? Šta je sa Podbrežjem? Mi sada čujemo gradonačelnika kako najavljuje već danima da će on početi na jesen, čini mi se, gradnju nove zgrade u Podbrežju. To je inače za one koji ne znaju Bandićeva socijalna gradnja stanova. Dakle, to nije POS koji radi država, jer Milan Bandić nikada nije u tome htio sudjelovati, nego on ima svoju stanogradnju u Zagrebu koja je puno skuplja od državne. Dakle, što je sa Podbrežjem? Znamo da je taj projekt bio pokrenut da bi se prvenstveno njega smjestili znanstveni novaci. I Zagreb je zato i krenuo u taj graditeljski poduhvat. Nažalost, tamo znanstvenih novaka nema. Mi smo godinama na skupštini se borili s novim programom i morali smo mijenjati ga čak jer nitko nije bio zainteresiran tamo živjeti. Što je s tim Podbrežjem? Zašto? Ja sam uvjeren da tamo ima slobodnih stanova, na desetine slobodnih stanova gradskih koji su se već mogli dati sugrađanima na korištenje. Što je sa Sopnicom Jelkovec? To je ogromno naselje kod Sesveta. To sve grad ili holding upravljaju s time. Ne može me nitko uvjeriti da tamo nema isto tako desetine stanova koji su se već mogli staviti na raspolaganje našim sugrađanima koji su ostali bez potresa. To vam je jedan od dokaza kako zapravo izuzetno loše i neodgovorno gradonačelnik i gradska uprava u ovome trenutku, tri tjedna nakon potresa, uopće ne upravlja nikakvom krizom, da pače, sve se prebacuje na državna tijela, sve se prebacu, čeka se neke odluke, čekaju se, a građani dalje čekaju zapravo pomoć od svog gradonačelnika koji je za to zadužen.
Vezano za sjednicu Gradske skupštine, vi ste upravo bili među onim zastupnicima koji su odbili sudjelovati na sjednici zbog COVID-19. Da, sjednica se održala 19. ožujka, tada je u jeku, tom tjednu su već nastupile one posebne mjere stožera civilne zaštite s nacionalne razine o zabrani okupljanja više od 5 osoba na jednom mjestu, o posebnim mjerama itd. Dakle, ja sam, uvažavajući važnost Gradske skupštine, ponosim se time što, evo, drugi mandat za redom imam mogućnost sudjelovati u radu Gradske skupštine kao izabrani zastupnik, no jednostavno morao sam biti odgovoran prvo prema sebi i svojoj obitelji, najbližima, dakle, da ne ugrožavam njihovo zdravlje, jer na jednom mjestu, u tom trenutku, kad je najjači epidemija COVID-19 bila, skupiti 100 ili 150 ljudi, ja mislim da je to bilo izuzetno neodgovorno. Apelirao sam na predsjednika skupštine da se ta sjednica ne održi, a ukoliko će se ona održati, da ja na njoj neću sudjelovati, prvenstveno radi zaštite zdravlja sebe, svoje obitelji, članova svoje najuže obitelji koji su pripadaju rizičnim skupinama. Jednostavno, da, nisam sudjelovao na toj sjednici skupštine i mislim da je to u tom trenutku bilo jedino odgovorno s moje strane. Upozorili ste javnost da upravo u jeku epidemije Grad Zagreb se odlučio zadužiti za 350 milijuna kuna. Da, dva dana prije potresa, 20. ožujka, je gradonačelnik objavio javni poziv prema bankama za novo zaduženje Grada Zagreba u iznosu 350 milijuna kuna. To je, inače, samo da kažem, zaduženje koje je planirano uz usvojeni proračun, dakle nije to ništa što je netko izmislio, no nek mi netko objasni, recimo gradonačelnik, to bi bilo pristojno od njega. Kako da u jeku najveće epidemije koronavirusa, kada se moraju poduzimati posebne mjere prema gospodarstvu, prema svim onim našim sugrađanima i nama koji ćemo ostati možda bez posla i svim onim problemima obrtnika i poduzetnika koji su već do tada uzrokovani virusom, zašto se išlo u zaduženje za kapitalne investicije u Gradu Zagrebu? Znači, to zdravorazumski ga molim da mi objasni. Kakav je to nekakav plan razvoja Zagreba u trenutku kad smo suočeni sa krizom, sa epidemijom? 22. nas je zadesio potres. U tom trenutku gradonačelnik vjerojatno već dobiva ponude banaka za kreditno zaduženje, napominjamo, 350 milijuna kuna za kapitalne investicije. Kada vam se dogodi takav potres, još imate i epidemiju virusa, dakle, vi ste svjesni, ako ste normalni, pristojni gradonačelnik, da vi nećete tijekom ove iduće godine moći ostvariti nikakve kapitalne investicije, jer svi novci koji će vam uopće biti na raspolaganju moraju vam biti usmjereni isključivo ka obnovi Zagreba. Upozorio sam na to javnost ne želeći dizati nekakve tenzije, nego samo želim upozoriti na nelogičnosti u ponašanju gradonačelnika i gradske uprave. Dakle, vjerojatno ćemo se morati zadužiti. To uopće nije sporno jer nećemo imati dovoljno sredstava da bi sve ovo obnovili. Ali moramo onda ta sredstva usmjeriti isključivo i samo prema obnovi Grada Zagreba, prvenstveno obnovi kuća i stanova naših sugrađana i svih institucija, odnosno ustanova koje su nam nastradale. Naravno, to obnovu mora pratiti i konkretne mjere pomoći našim zagrebačkim poduzetnicima i obrtnicima, cjelokupnom zagrebačkom gospodarstvu, jer je gospodarski razvoj taj koji nas onda može povući naprijed. No, pri obnovi Zagreba ja bih htio napomenuti da je izuzetno bitno da vidimo od gradonačelnika i gradske uprave, pogotovo ovog dijela EU, koji se bavi EU programima, što mi kao grad možemo napraviti u suradnji sa Europskom unijom, naravno i država, naravno i donatori, ali zašto već sada ne poduzivamo određene korake kao što je radila Italija koja je imala seriju razornih potresa na svom području prije nekoliko godina i desetljeća, radila donatorske konferencije u institucijama Europske unije za obnovu Italije. Dakle, mi kao glavni grad, zemlje Europske unije, moramo pokazati da nam treba pomoć. Moramo biti ponosni na ono što smo imali u Zagrebu, kakva je to prošlost, povijesti, kultura, umjetnost i tražiti pomoć od naših prijatelja u Europi. Ja pozivam gradsku upravu da se pokrene što je moguće prije. Da što prije pokrene inicijativu prema institucijama Europske unije, da se unutar institucija naprave donatorske konferencije za obnovu Zagreba. To je, mislim, jedan konstruktivan prijedlog mene kao Zagrepčanina, gradskog zastupnika, kao nekoga kom je stalo da u nekoliko idućih godina obnovimo Zagreb. Upravo oporba, bili ste i vi među njima, ste odlučili da se napravi tematska sjednica
veličini potresa, odnosno o potrebnim sanacijama potresa, možemo li očekivati da će se to uskoro naći na sjednici Skupštine? Da, mi smo zatražili, nas 20 opozicijskih zastupnika smo zatražili posebnim zahtjevom da se sazove takva sjednica. Mislim da je izuzetno važno da što prije dobijemo detaljno izvješće o posljedicama potresa u gradu Zagrebu i uz to da dobijemo prijedloge konkretnih mjera što grad Zagreb sa svoje razine može učiniti u obnovi, koliko financijskih sredstava se može izdvojiti iz našeg proračuna, iz proračuna Zagrebačkog holdinga, nemojmo zaboraviti da imamo i holding koji ima isto tako na raspolaganju brojne resurse i financijske i ljudske da se i na taj način uključi i on. I moramo dobiti zapravo nekakav okvirni terminski plan što će grad poduzeti da što prije krene obnova. Naravno, pri tome stalno napominjem, naravno da ne možemo to sami napraviti. Naravno da nam treba pomoć države i zato se donosi zakon poseban. Naravno da grad u tome treba sudjelovati. Ali isto tako moramo mi, odgovornost je naša u gradu Zagrebu, da mi prvo kažemo što mi možemo i koliko možemo. A onda trebamo tražiti i od drugih razina pomoć. Dakle, to je naš zahtjev. Ja se iskreno nadam da će sjednica Skupštine u kakvom god obliku danas u ovo digitalno vrijeme, vrijeme suvremenih tehnologija, apsolutno nije nikakav problem organizirati takvu jednu sjednicu Skupštine. S obzirom da i dalje se okupljanja nisu dozvoljena u tako velikom broju, sigurno je da to možemo napraviti, da čuje, ali moramo dobiti konkretne prijedloge i moramo dobiti rebalans proračuna gradskoga da vidimo koliko uopće gradonačelnik i gradska uprava imaju financijskog prostora da se pomogne Zagrepčanima u obnovi kroz proračun koji ostalo mi svi u Zagrebu punimo porezom i prirezom. Postoje li u gradu Zagrebu sredstva koja su namijenjena za elementarnu nepogodu? Dakle, grad Zagreb ima i plan postupanja u takvim situacijama kao i plan civilne zaštite i takvih tijela. To sve postoji, to je sve na papiru, to je sve usvojeno u Skupštini, ali kad usporedite te papire, odnosno dokumente i ono što se u stvarnosti dogodilo nakon potresa, onda vidite da ti dokumenti zapravo ne funkcioniraju. I to je jedan od osnovnih problema, ali ja uvijek kažem, idemo mi sada donijeti odgovorne odluke koje su bitne nama svima u Zagrebu, svim građanima grada Zagreba, da opće oni vide da se netko brine o njima u smislu obnove, a za ono da vidimo tko je odgovoran bio, tko nije dobro radio svoj posao, će biti dovoljno vremena nakon toga. Sad moramo biti odgovorni, donijeti prave odluke, odgovorne odluke prema Zagrepčanima, a političku odgovornost gradonačelnika i njegovih nekih najbližih suradnika koji su pokazali kako ne treba funkcionirati u ovakvim kriznim situacijama, ćemo potegnuti vrlo brzo. Na koga to mislite? Pa ja mislim da Ured za upravljanje u kriznim situacijama je pokazao apsolutno nedoraslost, odnosno čelni čovjek ureda, da se ispravim, ne želim vrijeđati vrijedne djelatnike tog ureda. Mislim da se on pokazao kao apsolutno nedorastao takvoj poziciji i mislim da je on osoba koja uz veliku priču zapravo u stvarnosti ne radi zapravo nekakav ozbiljan posao. No ima tu još nekih ljudi. Mene zanima što je, na primjer, u ovom trenutku radi pročelnica za gospodarstvo grada Zagreba, gospođa Jozić. Mene to baš zanima, zato što je to jedan od ključnih resora, ključnih sektora koji mora imati konkretne prijedloge da bi se uz obnovu gospodarstvo pokrenulo. Tu ne mislim ono što oni će vjerojatno odgovoriti, pa mi smo već donijeli na ovoj sjednici 19. odluke o oslobađanju od plaćanja, ne znam, najma javnih površina jer restorani i kafići ne rade. Pa smo donijeli, ne znam, olakšanje u smislu komunalnog doprinosa, 30% smanjenje, oni koji su zatvoreni uopće ga ne... Sve to okej. To su one kratkoročne mjere koje je trebalo donijeti odmah da bi se ljudima koji nisu mogli raditi radi virusa pomoglo. Znači, našim poduzetnicima i obrtnicima. To je okej. A što dalje? Što dalje? Što grad Zagreb, Ured za gospodarstvo i energetiku planira raditi i planira predložiti da bi se zagrebačkom gospodarstvu pomoglo poduzetnicima, obrtnicima u sljedećih godinu do dvije, jer ova kriza će ostaviti ogromne posljedice. Dakle, to su ljudi koji su nevidljivi. Oni dobivaju plaće od 17-18 tisuća kuna koje mi plaćamo. Što oni u gradskoj upravi rade? Što predlažu? Ne znam da li je gospođi Jozić ipak možda bitnije da zaštitari jedne tvrtke čuvaju puno gradskih objekata. Možda je to njen fokus djelovanja.
Moramo se osvrnuti na jedne ljepše teme, a upravo dolaze iz Zagrebačkog HNS-a. Vi se svake godine brinete onima kojima je to zapravo potrebito. U zadnje vrijeme, evo, možemo vidjeti da se brinete dosta o beskućnicima koji su itekako zapravo izloženi ovom virusu, ali i potresu i svemu, pa možete nam reći koje aktivnosti provodite? Da, drago mi je, evo, da ste postavili to pitanje. To je jedna inicijativa na koju smo mi strašno ponosni, ali jednostavno koju osjećamo u sebi. Dakle, mi smo već nekoliko godina u suradnji sa Hrvatskom mrežom za beskućnike i sa udrugama, pojedinim udrugama koje se bave, koje se brinu o beskućnicima u gradu Zagrebu. Stalno pomažemo, uključujemo se kad god je to potrebno. Evo, recimo, prije 2 godine, kada je bila dosta jaka zima i to dosta kasno, u 2. mjesecu, početkom 3. mjeseca, kada su temperature bile ispod -10, mi smo tada otvorili i svoje prostore koje koristimo za rad naše zagrebačke organizacije HNS-a u Vilici, kod Britanca, otvorili za beskućnike i u 14 dana brinuli se o njihovom smještaju, osigurali im hranu. Bilo nam je bitno da su na sigurnom, na toplom, gdje onda se mogu zaštititi od zime. Evo, nedavno smo sada, nakon što je i počela, nažalost, i ova situacija sa virusom, u dogovoru sa Hrvatskom mrežom za beskućnike financijski pomogli u nabavi higijenskih potrepština, materijala koje onda oni, jer najbolje poznaju teren u Zagrebu, će rasporediti zagrebačkim beskućnicima. Prije nekoliko dana moji kolege iz Zagrebačkog HNS-a su odnijeli još jednu dodatnu donaciju deka i konzervirane hrane, isto tako mrežu za beskućnike, kako bi se i na taj način dodatno još pomoglo. U kontaktu smo sa udrugama koje se brinu o beskućnicima i stalno jednostavno imamo na duši i srcu te ljude koji su neki od njih izgubili apsolutno, svi su izgubili gotovo sve u životu. Društvo vrlo često zaboravi na njih i jednostavno to osjećamo kao neku našu iznimnu potrebu i želju da im pomažemo. Htjeli smo predložiti neke konkretne stvari kako bi grad još mogao možda na jednom mjestu osigurati boravak beskućnicima za vrijeme virusa, onda se dogodio potres. Onda je jednostavno bila jedna kaotična situacija, nismo to uspjeli, ali razmišljam i o tome ako se sve ovo jako odulji. Ja tu moram priznati, još dodati rečenicu, recimo prije 2 godine kada smo otvorili naš prostor u Iglici za beskućnike, imali smo odličnu suradnju i sa Gradskim uredom za socijalnu skrb, dakle, koji je isto tako znao za tu našu inicijativu, koji je sa svoje strane također pozvao beskućnike da ako žele mogu koristiti naš prostor. Jednostavno, tamo taj ured vode ljudi koji osjećaju isto tako svoju odgovornost prema poslu koji rade. Nekoliko aktivnosti vi provodite tokom godine, jedna od njih je i u blagdansko vrijeme kada skupljate poklone za one koji su na neki način pomalo i zaboravljeni. Imali smo prilike, upravo naša televizija, svjedočiti njihovim reakcijama. Recite mi, da li se građani mogu na neki način uključiti da vam pomognu da skupite donacije, da razveselite one kojima je to uistinu potrebno? Da, evo, i to mi je isto drago da ste pitali. To je jedna manifestacija koju mi svake godine u predblagdanskom razdoblju, pred Božić, radimo u 12. mjesecu za Centar za rehabilitaciju Zagreb. Dakle, to su naši sugrađani koji jednostavno moraju kroz centar ostvarivati nekakve svoje potrebe i to je nešto predivno. Znate, mi to već radimo 17 godina. Dakle, mi u krajnjoj liniji najmanje bitni su nama pokloni. Mi ih skupimo donacijama naših članica, članova, simpatizera, ljudi, naravno svi koji žele se nam se mogu pridružiti i donirati neku lutkicu, neku knjigu, neki poklon, neki slatkiš koji onda mi zapakiramo. Ali je bitno to druženje. Mislim da ste i ove godine, odnosno prošle, u prosincu vidjeli šta to znači u onom prostoru u Ilici, u jednoj od njihovih radionica. Što to znači? Mi im dofuramo Djeda Mraza koji sa njima onda se veseli, koji pjevaju pjesme. Čak je tu najmanje bitan poklon, nego jedan njih osjećaj da im pružate jedno zadovoljstvo na sat, dva, tri i da se sjetite njih u takvim danima. Mi tijekom godine komuniciramo sa Centrom za rehabilitaciju Zagreb, koji ima mnogobrojne radionice po Zagrebu. Dakle, i kad god je nešto potrebno, mi pomognemo i želimo na taj način isto jednostavno pomoći onim skupinama našeg društva koje su najranjivije. Ali kad već spominjem i aktivnost koju mi radimo, ima jednu koju, nažalost, ove godine nismo mogli po 20. put za redom napraviti. I to nam je jako žao, ali nažalost situacija je takva. To je podjela sadnica trešanja koje zagrebački HNS radi 19 godina za redom bez prestanka. Evo, trebala je biti pretprošle subote, točno taj vikend kada se dogodio potres. Naravno, već su tada bila zabranjena okupljanja.
Nažalost, evo, nismo mogli po 20. put za redom, 20. godinu za redom podijeliti sadnice trešanja našim Zagrepčanima. Već do sada smo podijelili u posljednjih 19 godina nekoliko tisuća sadnica trešanja. To je ono što mi kažemo, mi bi voljeli da ako ništa na Trešnjevci, ali u Zagrebu bude što više trešanja, jer su one prepoznatljiv simbol našeg kvarta. Kvarta iz kojeg ja dolazim, to je Trešnjevka, ali i Zagreba. Ali evo, mogu obećati Zagrepčanima da ćemo, naravno, bit će sve u redu, da ćemo iduće godine u ovo doba, otprilike sredinom ožujka, početkom travnja, po 20. put podijeliti sadnice trešanja. Tomislave, hvala vam puno na razgovor. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada, srdećan pozdrav.